Tumačenje snova. Prvi dio. Što znače tvoji snovi? Smatra se da čitanjem i tumačenjem svojih snova možete otkriti stvari o sebi, poput onoga što vam vaš mozak pokušava reći ili što stvarno želite u životu, ako ste sanjali čudan san, a ne znate što on znači. Pogledajte ovaj video koji je pripremio, jese li znali da, i saznat ćete njegovo značenje, počnimo sada s tumačenjem snova, 1. Sanjajte vodu, vidjeti mirnu. Bistru vodu u snu znači da ste u skladu sa svojom duhovnošću. Označava spokoj, duševni mir i pomlađivanje. Vidjeti mutnu ili prljavu vodu u snu ukazuje na to da se valjate u svojim negativnim emocijama. Sanjati da hodate po vodi znači da imate potpunu kontrolu nad svojim emocijama dva, sanjete vozila, sanjati da vozite automobil označava vašu ambiciju, vašu želju i vašu sposobnost da se krećete iz jedne faze svog života u drugu. Ako vozite automobil, tada preuzimate aktivnu ulogu u načinu na koji se odvija vaš život. Međutim, ako ste putnik, tada preuzimate pasivnu ulogu. Voziti novi automobil znači da idete prema novom smjeru ili cilju. Skrećete sa svog prvobitnog životnog puta. Sanjati da vam se auto prevrnuo ili prevrnuo implicira da vas neki značajan događaj spriječava u postizanju vaših ciljeva. 3. Sanjete biti zarobljen, sanjati da ste zarobljeni ili uhvaćeni u zamku sugerira da se osjećate sputano i ograničeno u svom poslu, karijeri, zdravlju ili osobnom odnosu, možda ste u kolotečini i umorni ste od iste dnevne monotonije. 4. Sanjete, zubi ispadaju, sanjati da su vam zubi ispali i pokušavate ih vratiti u usta označava nedostatak samopouzdanja i stid, bojite se da će drugi znati za vaše nedostatke, ako ste se u snu ponašali smireno, onda to može ukazivati na to kako možete iz svake situacije izvući najbolje. 5. Sanjete bebu, vidjeti bebu u snu označava nevinost, toplinu i nove početke. 6. Sanjete životinje, vidjeti životinje u snu predstavlja vaše vlastite fizičke karakteristike, primitivne želje i seksualnu prirodu, ovisno o kvalitetama određene životinje. Životinje simboliziraju nepripitomljene i necivilizirane aspekte vas samih. 7. Sanjete koje te prate. Sanjati da vas progone znači da izbjegavate situaciju za koju ne mislite da je savladiva. To je metafora za neki oblik nesigurnosti. Sanjati da nekoga jurite znači da pokušavate prevladati težak cilj ili zadatak. Sanjati da vas jure i uživate u tome implicira da volite biti predmet žudnje. 8. Sanjete, smrt ili umiranje. Sanjati smrt voljene osobe sugerira da vam nedostaje određeni aspekt ili kvaliteta koju voljena osoba utjelovljuje. Doživjeti iskustvo bliske smrti u snu implicira da doživljavate svojevrsni povratak. Vraćate se svojim starim navikama i putevima. Sanjati da umrete u snu simbolizira unutarnje promjene, transformaciju, samootkrivanje i pozitivan razvoj koji se događa unutar vas ili vašeg života. S negativne strane, sanjati da ste umrli može predstavljati uključenost u duboko bolne odnose ili nezdravo, destruktivno ponašanje. Vidjeti nekoga kako umire u snu znači da su vaši osjećaji prema toj osobi mrtvi ili da se događa značajna promjena kosa crtica gubitak u vašem odnosu s tom osobom nova, sanjati je crkva. Vidjeti crkvu izvana u snu označava svetost i duhovnu hranu. Predstavlja vaš sustav vrijednosti i stvari koje smatrate svetima. Sanjati da ste u crkvi sugerira da tražite duhovno prosvjetljenje i vodstvo. 10. Sanjati i džamija. Sanjati da ste u džamiji simbolizira vašu vjeru, osobna vjerska uvjerenja i božansko. Također označava osjećaj zajednice. Ako klanjate u džamiji, onda to implicira sumnju u izbore koje donosite. Tražite vodstvo i sigurnost. Pretplatite se na drugi dio.